Možda ne znaš što te danas čeka, ali znaš tko ti daje ovaj dan. Ovo je dan što ga učini Gospodin. Kličimo i radujmo se u njemu. Danas razmatramo možda jedan od najljepših psalama radosti, zahvalnosti. Psalam 118. Ovaj mi psalam govori o radosti, ali ne o radosti koja dolazi zato što nema boli, ne o radosti koja dolazi zato što nema križa, niti o radosti koja dolazi zato što nema tjeskobe, nego govori o radosti čovjeka koji je bio pritisnut, okružen neprijateljima, guran da padne, ali je iskusio da ga Gospodin nije ostavio. I to je ta radost spašene duše. I zato zajedno sa psalmistom i ja mogu reći: ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se u njemu. Molimo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, ovo je dan koji si ti učinio. Dođi, Duše Sveti, dođi u moj dan, dođi u moje srce, dođi u moje misli, dođi u moje riječi, dođi u moje odluke, dođi u sve ono što me danas još čeka. Duše Sveti, dušo moje duše, prosvijetli me, vodi me, jačaj me, tješi me. Otvori moje srce za riječ Božju. Nauči me danas primiti radost koja dolazi od Gospodina. Ne radost koja bježi od života, nego radost koja se oslanja na Gospodina. Dođi, Duše Sveti, dođi, moli ti u meni. Amen. Psalam 118. Aleluja! Zahvaljujte Jahvi jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Neka rekne dom Aronov, vječna je ljubav njegova. Svi koji se Jahve boje neka reknu, vječna je ljubav njegova. Iz tjeskobe Jahvu ja zazvah, on me usliša i oslobodi. Jahve je sa mnom i ja ne strahujem, što mi tko može. Jahve je sa mnom, pomoć moja, izbunjene gledam dušmane. Bolje se Jahvi uteći nego se uzdat u čovjeka. Bolje se Jahvi uteći nego se uzdat u mogućnike. Pogani me okružiše, imenom ih Jahvinim uništih. Opkoliše me odasvud, imenom ih Jahvinim uništih. Opkoliše me poput pčela, ubodim žeže kao trnje zapaljeno, imenom ih Jahvinim uništih. Gurahu da me obore, ali mi Jahve pomože. Jahve je moja snaga i pjesma,
On mi je spasitelj. Čuj, radost i spasenje odzvanja šatorima pravednika. Jahvina se proslavi desnica, Jahvina me uzdigne desnica, Jahvina se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela Jahvina. Kaznom teškom kaznio me Jahve, ali me smrti ne preda. Otvorite mi širom vrata pravde, ući ću Jahvi zahvaliti. Ovo su vrata Jahvina, na njih ulaze pravedni. Zahvaliti ću ti što si me uslišio i moj postao spasitelj. Kamen što ga odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Jahvino je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Jahve, kličimo i radujmo se u njemu. O Jahve, spasenje nam daj, Jahve, sreću nam daj. Blagoslovljen koji dolazi u imenu Jahvinu, blagosivljamo vas iz doma Jahvina. Obasjao nas Bog Jahve, složite povorku s grančicama u ruci sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebi zahvaljujem. Bože moj, tebe ja uzvisujem. Zahvaljujte Jahvi jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Evo sada ostanimo trenutak u tišini. Dopuštam da se ova riječ spusti u mene. Ovo je dan što ga učini Gospodin. Evo samo primam ovaj dan iz Božje ruke. Gospodine, psalam počinje riječima: zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Nije li to upravo pravi izvor moje radosti? Nije li to temelj svake prave radosti? I ne zato što se okolnosti oko mene uvijek odmah mijenjaju, niti zato što više nemam nikakvih briga. Ne, ni zato što je sve jednostavno, nego zato što si ti, moj Bože, uvijek vjeran. Zato što si ti uvijek dobar. Zato što je tvoja ljubav vječna. I vidim ja i psalmist, ne govori on iz lagodnoga života. On kaže: iz tjeskobe Jahvu ja zazvah, on me usliša i oslobodi.
Vidim, Gospodine, njegova radost ne dolazi iz života bez borbe, nego iz iskustva da si ti čuo njegov vapaj, da si uslišao njegovu molitvu, da ga nisi ostavio samog u tjeskobi. Zato on i može reći, on me usliša, on me oslobodi, on je sa mnom, on mi je pomoć. I zato i moje srce danas želi reći, Gospodin je sa mnom i ja ne strahujem. Gospodin je sa mnom i ja ne strahujem. Gospodin je sa mnom i ja ne strahujem. Ne zato što nemam neprijatelja, ne zato što nema pritiska, ne zato što nema neizvjesnosti, nego zato što ti, Gospodine, nisi odsutan. Ti si tu. Psalmista dalje kaže, gurahu da me obore, ali mi Jahve pomože. Moj Bože, kako mi je poznat taj osjećaj. Kad me život gura, kad me brige guraju, kad me umor gura, kad me okolnosti pritišću i kad me moje vlastite misli guraju prema tami. Poznato mi je sve to, Gospodine, ali danas mi ovaj psalam svjedoči, nisi sama, nisi sama. Gospodin pomaže. Gospodine, ti me pomažeš, ti me podižeš, ti me ne predaješ smrti. Zato i ja danas želim ovako moliti i govoriti ne. Umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela Jahvina. Neću umrijeti, nego ću živjeti i kazivat ću djela Jahvina. O Gospodine, kako li je ta duša morala trpiti? Sigurno je dotakla sam rub noći, a onda je vidio da ti imaš zadnju riječ. Ti si, Gospodine Isuse, kamen koji su graditelji odbacili, a postao je kamen zaglavni. Ti, odbačeni kamen, ti, raspeti Gospodin, ti, Isuse, uskrsli spasitelj. Tu razumijem da ono što ljudi odbace, Bog može učiniti mjestom spasenja. I ono što se čini izgubljeno, ti, Gospodine, možeš u svoje ruke uzeti. Ti to možeš preobraziti. Ono što je ranjeno možeš iscijeliti. Ono što je bila noć, ti možeš obasjati svojim svjetlom. I zato se radujem, Gospodine, radujem se. Radujem se jer si ti vjeran. Radujem se jer me nisi ostavio i nikad me ne ostavljaš. Radujem se jer ovaj dan danas nije slučajnost. Radujem se jer i danas ovaj dan dolazi iz tvoje ruke. Ovo je dan što ga učini Gospodin.
Ovo je dan, Gospodine, u kojem me opet tražiš, dan u kojem me čuvaš, dan u kojem me pozivaš da živim. Ovo je dan što si ga ti učinio. Ne želim primiti današnji dan kao nekakvu slučajnost, niti ga želim započeti sa brigama. Ne želim ga uopće trošiti na strah, jer ovo je dan koji dolazi iz tvoje ruke. Dan u kojem me pozivaš na radost, Gospodine. Hvala ti, Gospodine, jer vječna je ljubav tvoja. Hvala ti jer me čuješ. Hvala ti jer me čuješ i onda kad molim iz tjeskobe, i hvala ti što me ne prezireš kad sam slaba, i hvala ti što me ne odbacuješ kad sam umorna, i hvala ti jer si sa mnom i onda kad ja apsolutno ništa ne osjećam. Hvala ti i evo predajem ti cijeli svoj dan i svoju večer i svoje jutro. Predajem ti sve ono što me u tom danu pritišće. Predajem tebi sve svoje strahove. Predajem ti svoje planove. Predajem ti svoje misli. Predajem ti sve ono što ne mogu riješiti, a ne mogu ništa riješiti bez tebe. I predajem ti sve ono što me gura da padnem. Molim te, Gospodine, budi ti moja snaga, budi ti moja pjesma. I danas kad osjetim nemir, podsjeti me, Gospodine, da ti si sa mnom. Kad osjetim strah, podsjeti me, ja nisam sama, ne moram se oslanjati samo na sebe. Ja imam tebe, Gospodine. Kad me ljudi razočaraju, podsjeti me, bolje je se uteći Gospodinu nego uzdat se u čovjeka. Kad se pojavi tuga, podsjeti me, tvoja je ljubav vječna. Tvoja je ljubav vječna. Gospodine, danas biram radost. Radost koja zna da si ti, Gospodine, pobjedio. I biram zahvalnost. Zahvalnost ne zato što ja imam sve, nego zato što znam da sam u tvojim rukama. I danas biram, Gospodine, život. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela Gospodnja. Gospodine Isuse, ti si kamen koji su graditelji odbacili, a koji je postao kamen zaglavni, ugradi i mene u svoje djelo. Uzmi ono što je u meni slabo, odbačeno, ranjeno, nevidljivo. Neka ovaj dan bude tvoj, neka moje riječi budu tvoje, neka moji susreti budu u tvome svjetlu. Neka moja radost bude, neka bude duboka, neka bude istinita. Amen. Gospodine, sada pred tebe donosim svaku osobu koja moli zajedno sa mnom. Ti znaš njezino jutro i večer i cijeli dan. Ti znaš što nosi u srcu. Ti znaš gdje je pritisnuta, gdje se boji. Ti znaš gdje joj nedostaje snage. Molim te, Gospodine, uđi danas u njezin dan. Neka sve ne nosi sama. Neka ne misli da mora imati snagu za sve. Daruj joj svjetlo za svaki korak. Daruj joj mir za svaku odluku.
Daruj joj radost. Radost koja ne zavisi od savršenih okolnosti, nego od tebe. Ako je neka duša u tjeskobi, Gospodine, oslobodi je. Ako je bila gurana da padne, ti je podigni svojom moćnom desnicom. Ako se osjeća odbačeno, pokaži joj da ti ništa ne odbacuješ što želiš spasiti. Ako joj se čini da je noć dugo trajala, otvori joj jutro svoje milosti. Gospodine, neka danas u njenom srcu odjekne riječ: ovo je dan što ga učini Gospodin. Molim te, Gospodine, učini da ovaj dan ne bude zarobljen strahom. Neka ne bude potrošen na brigu. Neka bude primljen kao dar. Blagoslovi njezin dom. Blagoslovi njezinu obitelj. Blagoslovi njezin rad. Blagoslovi njezine misli. Blagoslovi sve susrete koje je danas čekaju. I neka u svemu može tiho reći: Gospodin je moja snaga i pjesma, on mi je spasitelj. Amen. A sada zajedno molimo: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Zastanimo još trenutak u tišini. Ako ovo slušaš ujutro, možeš reći: evo, Gospodine, primam ovaj dan. Primam ovaj dan ne kao teret, ne kao slučajnost, nego ga primam kao tvoj osobni dar meni. Evo, Gospodine, hvala ti za ovaj dan, hvala ti za tvoju vjernost, hvala ti za tvoju ljubav koja je vječna. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam što ste i danas molili sa mnom. Ako vas je molitva dotakla i bila vam na blagoslov, ostanimo onda zajedno u ovome molitvenom prostoru. Preplatite se na kanal pa ćemo nastaviti dalje hodati u molitvi i svitlu. Ja molim dragog Gospodina, evo, da te čuva, brani, štiti i vodi do našega sljedećega susreta u molitvi s Bogom.